Tekući rat u Ukrajini je primjer i asimetričnog i hibridnog sukoba. Zašto? Zato što je ruska strana, ako se sjetite onih predviđanja s početka 2022. godine i prije ruske invazije, predviđanja su govorila da će ukrajinska strana biti strahovito brzo poražena, da zapravo nema šanse. Međutim, dogodilo se nešto drugo. Prva faza ruske invazije koja je trajala do kraja ožujka, početka travnja je zapravo bila neuspješna. Iz cijelog niza razloga. Prvo, ruske pripreme su bile nedovoljne jer Rusija se zapravo raspored snaga je predviđao da umjesto pune invazije Rusija izvede samo niz kratkotrajnih upada u istočnom dijelu Ukrajine do rijeke Dnjepar sa primarnim ciljem ukrajinskih vojnih snaga, čime bi je Putin htio Zelenskog natjerati da se vrati na pregovarački stol i prihvati uvjete sporazuma Minsk 1 i 2, što bi bilo za Rusiju pobjeda, jer bi time došlo do federalizacije Ukrajine, a time je isključena svaka mogućnost da se Ukrajina postane članica NATO-a. Međutim, sada je došla katastrofalna pogrešna ruska obavještajna procjena da je Zelenski nepopularan, da će protiv njega ustati i Rusija, a Ukrajinci će biti makar pasivni u Ukrajini i navrat su pokušali preoblikovati tu početnu operaciju u operaciju obaranja režima sa istovremenim djelovanjem sa 4, ali potpuno neusklađeno sa 4 smjera, odnosno to nije bila jedinstvena operacija, nego 4 loše koordinirane vojne prodora, pri čemu je cilj bio doći što prije do Kijeva i uhvatiti Zelenskog i završiti rat. Ukrajinska strana je potpuno podcijenjena. Ukrajinci, iako politički vrh nije vjerovao da će doći do sukoba, ipak su pripremili obrambene mjere, disperzirali se i nakon toga iskoristili potpunu nepripremljenost Rusa za jednu takvu operaciju brzog svrgavanja režima. To se vidjelo na toj čuvenoj cesti prema Kijevu. Totalni kaos u ruskim kolonama koje su Ukrajinci iskoristili za konstantne napade. To se vidjelo i u pokušaju zauzimanja svih ključnih gradova na sjeveru Ukrajine, dakle Sumi, Černihiv, Harkiv uz Kijev, gdje je bio zapravo niz slabo povezanih operacija gdje Rusi nisu bili zauzeti niti jedno ključno to urbano središte, što je bilo nužno jer ruska logistika ovisi isključivo o željezničkoj mreži. Oni nemaju izvan željezničke mreže, njihova logistika je loša. I naravno loša priprema snaga, sve to dovelo do toga da je Rusija morala praktično u travnju povući se sa sjevera i pokušati, dakle, uništiti ukrajinske snage sad na istoku. To su bile te operacije 22. godine, koje na kraju oni su osvojili Sjevernodonetsk i Lisičansk, ali Ukrajinci su se povukli organizirano i iskoristili tu rusku slabost, pošto su Rusi sad koncentrirali sve snage na jugu kod Hersona, jer su mislili da će tamo biti ukrajinski protunapad. Ukrajinska ofenziva na sjeveru bila potpuno iznenađenje sa malim snagama, a udari po ruskoj logistici ukrajinski sa Himarsima su doveli do toga da je Surovikin morao se povući i ostaviti praktično Herson, vratiti Ukrajincima. To je bio primjer kada je naizgled slabiji protivnik kroz korištenje, poznavanje terena, visoku motivaciju, korištenje moderne tehnologije dao Rusiji poraz. De facto, nažalost, i ruska strana uči iz svojih poraza i prošlogodišnja ukrajinska ofenziva nije bila najbolje pripremljena, a Rusija je usprkos nekim naučenim lekcijama sad pokazuje se kad pokušaju ponovo preuzeti inicijativu da su zapravo bez obzira na svoju veličinu i dalje nepripremljeni za rat i ako Ukrajina nastavi dobivati vojnu i ekonomsku pomoć Zapada, Rusija je bez obzira što je nadmoćna, naizgled na papiru po broju ljudi i po naoružanju, zapravo bi mogla dugoročno izgubiti ovaj sukob. Što će se dogoditi, točno vidjeti, u ovom trenutku je teško raditi predviđanja, međutim taj sukob neće se završiti ni brzo, ni jednostavno, bez obzira što su mnogi, pa i Rusija, mislili da s obzirom na svoju veličinu, da će vrlo lako pobijediti u tom sukobu,
to se nije dogodilo i što zapravo pokazuje koliko je teško prognozirati kakav će biti rat na početku 21. stoljeća.